Etimološko podrijetlo skotiranja dolazi od engleskog glagola to squat, što pak znači naseliti se bez dozvole. Najčešće se zaposjedaju prazni i zapušteni prostori čija je vlasnička situacija nejasna. Te prostore skvoteri nazivaju skvotovima. Sama ideja potječe iz sjeverne Europe 80-ih godina. Skvot je bio i ostao najčešće vezan za anarcho-punk subkulturu. Ljudi koji odluče živjeti na taj način pristupaju vrsti kolektivnog života i stvaraju organiziranu zajednicu. Osim tih životno-praktičnih razloga, postoji skvotiranje iz političkih razloga. Napada se ideja privatnog vlasništva, službena politika, odnos cijena i tržišta, a možda najviše programiranost i konformizam kod ljudi. Zakoni o skvotiranju razlikuju se od zemlje do zemlje. U Nizozemskoj skvotiranje je legalno dok god je objekt prazan godinu dana ili duže. U Škotskoj to je krivično djelo, dok se u većini zemalja tretira kao prekršaj koji se rješava u građanskoj parnici. Najstroži zakoni su u Teksasu, gdje čovjek može biti čak i ubijen ukoliko se zatekne na tuđem posjedu. A Hrvatska si dopušta da skvotere izbaci u bilo kojem trenutku, no njihov čin ne smatra se nikakvim prekršajem.